Završena je kompletna rekonstrukcija dječjeg igrališta Orbanin Moncanor, u kojem dječica mjesnog odbora Busoler, obližnjih vrtića i jaslica uživaju u obnovljenim i novim igralima, navode tako iz grada Pule i dodaju. Zbog same konfiguracije terena, rekonstrukcija dječjeg igrališta provedena je u tri faze, a radovi su trajali mjesec dana. Teren je pomno isplaniran, iskopani su temelji za zaštitnu ogradu i za nove sprave, te je nasuta nova rizla. Postojeće sprave poput metalnog vratila i kombinirane penjalice sa toboganom su uređene, a od novih sprava postavljena je kućica penjalica i dvostruka klackalica. Po zahtjevu mjesnog odbora postavljena je drvena zaštitna ograda koju su izradili djelatnici Castrum Pula, kao i proveli kompletnu rekonstrukciju igrališta u vrijednosti od 150.000 kuna. Inače, društvu Castrum Pula 97 d.o. je od strane grada Pule provjereno redovno održavanje i uređenje dječjih igrališta. Svake godine grad Pula ulaže značajna sredstva u izgradnju i uređenje dječjih igrališta kako bi im se osigurala primjerena i sigurna mjesta za igru. Samo u posljednjih 5 godina u tu je svrhu uloženo više od 7 milijuna kuna i to u svim mjesnim odborima na području Pule, naglasio je tako direktor Castruma Pula Aleksandar Matić, te je pozvao građane da svoje prijedloge za uređenje, ali i oštećenja na dječjim igralištima prijave na telefonski broj Castruma 535710 ili e-mail igrališta@castrum-pula.hr kako bi čim prije mogli pristupiti sanaciji radi sigurnosti djece.